Nadam se da me srce neće izdat. Selam im vas sve i pozdravljam. Teško je govoriti stvarno kada znaš čovjeka tako dobro kao što ja znam Muhameda Mahmutovića, da ne bude subjektivno, jel? Da ne bude neobjektivno. Život u istinu piše romane, ali te romane treba neko i da zapiše i da to zapiše neko ko to zna dobro da radi, neki dobri književnik da to zapiše. I kako da zapiše, pitanje. Tako kako je govorio rahmetli Nedžad Ibrahimović, koji je svima nama sigurno, koji se bavimo na bilo koji način tom riječu, sohbetom i bogatstvom riječi, on je bio uzor. Nedžad je govorio o ruhani i šeitani inspiraciji. Kada vi uzmete jednu knjigu, vi odmah ako imate u sebi taj damer, možete prepoznati da li je knjiga ruhani, to jest da li je ona duhovna, da li je ona prožita bogobojaznošću, pobožnošću, ili to nije, da li je šeitani. Ne znači ako je ruhani da je dobra knjiga, niti ako je šeitani da je loša knjiga. Znači, zavisi od pristupa i zavisi od toga kakve poruke knjiga donosi. Ova knjiga priča o slučajnim prolaznicima je uistinu ruhani knjiga. Znači, ona koja vam nudi širok spektar poruka koje imaju spiritualno, duhovno značenje i koje u suštini potiču dobro i lijepo. Kaže često na nekoliko mjesta, dakle kroz priče, kaže sam autor da je lijepa riječ ona koja u stvari liječi, dakle to je lijek za dušu. Mi smo se ovdje kroz ove priče mnogo smo stvari vidjeli i naučili, dakle naučili smo uistinu mnoge poruke koje dolaze kako naravno iz islama, odnosno našeg, dakle, islamskog svjetonazora, ali tako zapravo iz ukupne univerzalne moralne dimenzije, dakle, etičnosti, što je apsolutno uzor svakom čovjeku, jel? Tako da priče slučajnih prolaznika Muhameda Mahmutovića su za mene bile izuzetno inspirativne i pokupila sam nekoliko dobrih kako narodnih mudrosti, tako u stvari i biljura onoga što je sam autor, dakle nama kroz način njegove interpretacije i autorski pečat donio. Uvijek sam se pitala u stvari kako dolaziš do tih slučajnih prolaznika. Ja sam dugogodišnji novinar, mislim, imam to iskustvo i znam što znači doći do čovjeka koji će da se otvori i koji će da kaže ono što je neophodno, dakle tu istinu. Danas kada se povijest poigrala s nama, odnosno kad povijest ne radi svoj posao, izgleda da književnici moraju raditi taj posao, dakle moraju pronositi tu istinu. Povijest je kao lux veritatis, jel, svjetlo istine, ali bi rekla da to više nije i da sada mi svi drugi moramo kroz knjige pokazivati tu istinu, kroz ta svjedočenja, kroz ispovijesti. Tebe je akademik Ferid Muhić nazvao te u stvari ispovjednikom, jel, da si ti onaj koji je leteći ispovjednik. A u suštini ti si jedan hodoljubni ispovjednik. Znači, i ona priča koja je za mene najinteresantnija jer me zanima kroz hodoljube Zuke Džumhura, kroz putopise koje on pisao i kroz tu jednu vezu između nekadašnjeg putopisanja i današnjeg putopisanja, a to je priča o Zuki Džumhuru, kome on tebi kaže, vi vodite jedan imaginarni dijalog i u tom dijalogu on tebi kaže, ti njemu zapravo govoriš, moj Zuko nema više hodoljublja, ima hoda, ali nema ljublja. Znači, svi mi hodamo, svi mi putujemo, a mislim da ovo 3,5 miliona koliko nas je čovjek popisao stanovnika u Bosni i Hercegovini su prošli cijeli dunjaluk uzduži poprijeko, nikad više nismo hodali, nikad više nas taj rat, ta agresija na Bosnu i Hercegovini nije dovela i odvela na sve četiri strane svijeta, ali nikad manje nismo ljubili, dakle, nikad manje nismo učestvovali u tom putovanju na istinski
način, dakle onako kako su to radili stari putopisci, putopisci staroga kova. Muhammed je u stvari onaj kojeg ja mogu, pošto jako puno čitam Paula Coelha, mislim koliko god i šta god, za mene je on u mnogim stvarima itekako jedan duhovni učitelj. I u svom priručniku za ratnika svjetlosti koju otvorim ponekad ovako kad imam neke momente prekretnice u životu, potvorim nasumice, on kaže: ratnik svjetlosti je onaj koji zna zapravo da se i najudaljenija zvijezda na nebu ogleda u stvarima, ljudima koji ga okružuju. Znači, zaista mi nismo svjesni koliko smo okruženi ratnicima svjetlosti, odnosno ljudima koji imaju šta da kažu, koji apsolutno trebaju da ispovide svoje priče, koji nama trebaju da pronesu te sve mudrosti i blagodeti koje su prošli, ali iskustva koja su kako traumatična, tako i poučna. I Muhammed je uistinu uspio da u ovoj knjizi nama sumira nekih 15 iskustava, ispovijesti od kojih je čak i on sam akter u tim, kako kao putopisac i slušač, tako u stvari kao i jedan kompozitni autor, jer nije treba napraviti distinkciju između onoga što novinar piše i zapisuje i onoga kako to radi književnik. Muhammed stvarno cizelira riječi, znači on apsolutno te nane koje je Goran spominjao, dede koje govore, dakle, naravno ljude koji su prošli te traume i prošli neka svoja životna, neke svoje životne prekretnice i previranja, on to zapisuje onako kako to radi zaista jedan književnik već sad izgrađenog osebujnog stila. Znači, on ima, prilazi svakom liku kao personi, dakle, on individualni, mi naprosto imamo taj portret pred sobom, znači, to je jedan individualni opis svakog tog lika i čim vama autor uspije to dočarati, a da vi poslije toga želite ponovno da pročitate tu priču, znači da je on uspio. I Muhammed je sigurno uspio da nam prenese te priče na istinit, živopisan način, da mi te sve likove vidimo, ali ono u čemu je uspio je su stvari da prenese te poruke našeg naroda koje nikada nisu bile, pa eto, grubo rečeno, ni koljačke, ni dželatske, ni pokvarene, ni maliciozne, ni zle, ni tako dalje, nego su bile zapravo mudrosti koje onaj pronose dobro prije svega. Znači, i sve te neke, evo ja sam neke i zapisala jer jednostavno nisam, baš i ne znam da pamtim, ne znam čak ni da citiram dobro, ali recimo neke poruke kažu, naravno jedna poruka koju mi svi znamo, koju smo učili u zadnjih godina se stalno spominje: umri prije smrti, jel, to smo sad i na Ramazanu često slušali, da, umri prije smrti, zaista je to umijeće. Mnogi njegovi akteri ovdje su umrli prije smrti i oni nam ta svoja iskustva umiranja prije smrti prenose tako upečatljivo da evo malo prije smo ono svi mogli da mislim, plakali smo i srce nam je krvarilo kada je Zaid pjevao ovu pjesmu, mogu misliti kako je bilo tebi kad si slušao te priče. S druge strane, pitala sam se isto kako dolaziš do tih slučajnih provoznika i onda mi je tvoja supruga Melina u stvari kazala jednu lijepu rečenicu koja me asocirala kako ti to radiš. Ona je rekla, pa kaže, on kad je u Švedskoj, on ne zna da hoda, on ne umije da hoda. On kaže, onaj ko da hoda tuđim nogama. A kada dođe u Bosnu i Hercegovinu, on trči, njemu je svaka riječ, svaki korak kao neka jaka riječ, kao da maršira. I onda sam shvatila, pa da, vidiš, on ovdje pokupi sve informacije i onda ode tamo u tu Švedsku, u taj Malme i samo sjedi za onim hastalom i kuca za onom tastaturom. I ispisuje, dakle, te zaista divne i važne istine o životu Bošnjaka prije svega, ali naravno i svih stanovnika Bosne i Hercegovine. Tako da mi je to otvorilo neku, kako bi rekla, dimenziju, ono, kako ti to radiš, jer stvarno, ono,
je Bosna, bez obzira da li smo mi prošli kroz ova traumatična iskustva, jesmo, i evo nam se ponavljaju stalno, ili nismo, mi smo jako, jako inspirativni i jako imamo dakle šta reći, i svaki čovjek ovdje ima šta reći. To je možda i previše za uho jednog normalnog slušača, ali pošto si ti nenormalni slušač, ja sam sigurna da to tebi predstavlja apsolutno jednu dragost, jer ti to znaš da preneseš i to znaš tako da preneseš da mi zaista svi poželimo da ne samo pročitamo, nego da na ovoj sada, na ovoj knjizi već trebao da napišeš to be continued, dakle da će se nastaviti ove lijepe nauke u stvari o bosanskim životima, jel, o životima bosanskih ljudi. A ono što je jako bitno jeste da se ovdje može još mnogo toga čitati. Može se čitati recimo to da imaš ovdje jednu priču efekt leptira. I mi svi znamo otprilike što znači efekt leptira, isto ko što znamo u povijesti što je Kleopatra nos, jel, ako ono da nije nos bio kraći, možda bi, jel, i dimenzija povijesti bila sasvim drugačija, odnosno čovječanstvo se okretalo u nekom drugom smjeru. Tako isto da je sitnica, recimo, kao što je pokret krila leptira, danas ovdje na ovom mjestu može da prouzrokuje neki tajfun negdje na drugom mjestu. Što znači da stvarno čovjek treba da vodi računa o svemu. Znači, to je poruka da jednostavno svaka odluka bude preispitana, da sve što radi jednostavno mora da bude, da nauči, i sve što radi utiče u stvari na ono nešto drugo što slijedi iza toga. I iz prostog razloga to mi je toliko značajno da smatram da samo veliki umovi, dakle, uistinu mogu na jednostavan način prenositi ove suštinske životne poruke i pouke. I zato sam sretna kad vidim da književnik ne laprda, da ne opterećuje nas sa brojnim nekim frazama koje danas u digitalno vrijeme uistinu nisu neophodne. Danas je potrebno da čistim, cizeliranim, rafiniranim jezikom i stilom kažemo istinu, jer kao što da se vratim na ono što sam malo prije rekla, jer stvarno povjesničari ne rade kako treba i ne prenose kako treba, i zato moramo svi mi drugi da to radimo, a pogotovo tvoji svjedoci koji ti zaista srećeš i koji stvarno ti govore ovakve stvari. Ako sad treba još reći nešto što nije dobro, a uvijek treba nešto reći da ne bismo se međusobno hvalili, Serdar Aga i tako dalje, ja ne znam, ali ja ne bih ove dvije priče uvrstila, dakle u selekciji govorim, ove dvije koje su potpisale dvije druge osobe. Znači, naprosto zato što je ovo tvoj presjek i tvoj autorski koncept, i u tom autorskom konceptu ja ne vidim mjesta da neko mailom pošalje priču i da onda ti to ostaviš kao priču, bez obzira koliko ona zanimljiva, koliko ona ima svoju težinu i tako dalje. Iz prostog razloga što tu čak te osobe govore kako se ti njih inicirao da počnu da pišu. I to je, mislim, nešto što se može u neku drugu, uvrstiti u neku drugu, dramaturški u neku sasvim drugu knjigu, ili nije bitno sada već kako, nego samo ovo što si ti doživio, čuo, što si prošao kroz to, zajedno oči u oči gledao i tako dalje. To je meni puno sokova i puno zapravo te vjernosti koja je u osnovi bitna. I evo, na krmoncu da se vratim na tu, na to u stvari da lijepa riječ, zaista liječi dušu, jel, to je tako, to su naši stari učili, trebamo na tome da radimo. Znači, lijepa riječ uistinu snaži i liječi dušu, i ako je to tako, ti stvarno iscijelite duše, znači, a tvoja knjiga je lijek, i čestitam ti. Hvala.